Putna osiguranja za vrijeme zimske ili ljetne sezone, godišnjih odmora ili bilo koje vrste putovanja moguća su putem Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, ali i osiguravajućih društava. Za nekoga je ovaj vid osiguranja luksuz, a za druge potreba, dok za sagovornika iz priče koja slijedi predstavlja najbolju životnu odluku. Skijanje u Italiji u sekundi za Željka Batoza pretvorilo se u borbu za život sa 40 preloma samo na rebrima, povredama glave i svih ostalih dijelova tijela. Osiguranje mu je omogućilo potpuno liječenje. Ja sam bio čovjek koji je bio u bolnici, prepušten sam sebi, u zemlji u kojoj nisam znao jezik. Sva sreća je bila moja lojaliti kartica koju sam izvadio iz džepa i u momentu je došao helikopter po mene i odveo me, znači, na dalje liječenje. Troškovi ovog transporta su između 5 i 7 hiljada evra, dok je njegovo kompletno liječenje u Italiji koštalo na desetine hiljada evra. Zahvaljujući adekvatnom osiguranju, ove troškove nije snosio. Zdravstveno osiguranje je jedna vrsta osiguranja, a osiguranje od nezgode je druga vrsta osiguranja. Osiguranje od nezgode omogućavaju osiguravajuća društva u Republici Srpskoj u okviru paketa putničkog osiguranja. Cijena i eventualno suma osiguranja obično zavisi od zemlje, tačnije geografskog područja na kome se pruža osiguravajuće pokriće, kao i rizika koji su obuhvaćeni osiguranjem. Građani Srpske putno osiguranje, koje podrazumijeva hitnu, neodložnu medicinsku pomoć, mogu ostvariti u 17 zemalja i putem Fonda zdravstvenog osiguranja. Ovo pravo ostvaruju dostavljanjem uvjerenja o sposobnosti za putovanje, na osnovu kojeg im fond izdaje INO obrazac. U filijalama u Republici Srpskoj Fonda zdravstvenog osiguranja INO obrazac se ne naplaćuje. Znači, dođe se samo sa uvjerenjem porodičnog doktora i zdravstvenom knjižicom, ovjerenom naravno, u uslovi da bude ovjerena zdravstvena knjižica, i izda se obrazac, INO obrazac. U slučaju nastanka troškova tokom putovanja prilikom pružanja hitne medicinske pomoći, osiguranik ima pravo refundiranja sredstava ukoliko posjeduje INO obrazac. U slučaju da odete bez INO obrazca, neće se moći refundirati trošak. Osiguranje nije obavezno, već je stvar izbora. Za sagovornika sa početka naše priče, osiguranje se pokazalo kao odlična odluka.